Evo, snimanje je uključeno. Čekam da mi se javite, a ništa. Evo, video smo isključili tako da se ne čuje. Nadam se da nitko ne čuje u pozadini glazbu kao zadnji puta što je bilo. 15.7.2019. godine. Svaki ponedjeljak držimo webinar. Dajemo najosnovnije informacije o projektu, o mogućnosti investiranja i danas isto imamo nekoliko novih informacija. Uvijek ima nešto novo, nešto zanimljivo. Stalno se nešto događa, ovaj projekt jako dobro napreduje. Od 2014. godine kako je gospodin Junicki pokrenio kompaniju, zaposlio 25 ljudi i krenio sa nalaženjem investicije za ovaj veliki projekt, megaprojekt od tada se puno toga dogodilo. Imam samo jedno pitanje, ako mi možete tu chat samo napisati, da li ima nekoga ko je danas prvi puta slušao ovakav webinar ili općenito prvi puta čuje informacije o Skywayu. Nisam se predstavio za one koje me ne poznaju, Balint Varga regionalni se voditelj za ovu našu regiju. Hrvatska, Slovenija, Makedonija, Crna Gora, Kosovo. Tako da, znači nema, nemamo novih ljudi. Dobro. <hlaski> Tako da znamo da ovu prezentaciju voditi i dalje. E, onda ne moramo one najosnovnije informacije reći na nekim prošlim webinarima i Atila i Kristijan jako to lijepo objasne ovaj projekt, a onda ćemo malo neke druge stvari govoriti danas. <kuh> dakle, svi znamo kako je Skyway projekt, znamo zašto smo investirali u njega. E, ono što je zanimljivo da već sada možemo biti svjedoci toga da ovaj sistem funkcionira. Mi ćemo sada ići uskoro i u Minsk. Evo, drago mi je da su jučer kupili ulaznice za EcoFest, pet ljudi iz Slovenije. I dolaze iz Hrvatske, Srbije i iz Makedonije. Makedonije isto četiri, pet ljudi dolazi. Tako da će nas vjerojatno biti dvadesetak opet iz naše regije, da vidimo što se sve novo dogodilo. U Skywayu u, u financiranju osnovnog kapitala, koji je potreban da se privede kraju ova tehnologija, je bilo potrebno skupiti nešto preko 450 milijona dolara i Unitski je to podijelio u 15 faza. Mi smo sada na 13.3, znači nadomak 14. faze. Oni koji su investirali u prvim fazama su, da su znali da će toliko dugo trajati, 4-5 godina, možda mnogi od njih ne bi ni investirali. Ali tada su imali jako veliki diskont, čak jedan naprema 1500, pa jedan naprema 600 u drugoj fazi, znači za 1000 dolara mogli su milijun i pol dionica kupiti. Ali to je kao kada vam neko ponudi na internetu jednu mogućnost, super ćeš zaraditi, i onda uđete u jedan takav posao, izgubite sve novce, pa onda opet uđete, nadate se u drugi, pa peti, pa deseti pa neki ulaze u svaki posao negdje dobiju ali u većinu izgube i jako je teško vjerovati tada u tako, tako neki posao mi sada imamo te mogućnosti da vidimo puno stvari ja sam sada skinio desetak certifikata pa ću svaki dan u našoj facebook grupi objaviti jedan novi certifikat da vidite koliko je već Skyway napravio patenata i zaštitio ove tehnologije, koliko je sve napredovao i siguran sam da će ovo biti jedan jako veliki dugoročan projekt, a i ako bude kompanija na burzi, mnogi neće htjeti prodavati dionice, nego će ih, ako budu imali mogućnost, još kupovati za dolar, dolar i pol, dva. Pogotovo velike investicijske kuće. Mi znamo da crowd investing funkcionira na način da mali investitori skupljaju novac i ulože u jedan projekt koji ako uspije donese dobiti. Nažalost, 90% projekata u crowd investingu koja je jako dobra opcija, ne skupi se dovoljno novaca i zbog toga jednostavno ne uspije. I onda ako je moguće vraća se iznos investitorima, a ako nije moguće onda bilo je rizik jer ljudi su izgubili novac. Mi smo od 15-13 faza malterne zatvorili i kompanija je uspjela ona je došla sada do tog nivoa da je počela prodavati proizvode, počela prodavati tehnologiju, počinje u devetom mjesecu serijska proizvodnja, što je jako bitno u Minsku, i počela je izgrađivati prve ciljane projekte. E, to nas veseli jer znamo da sada treba samo kopirati, ići na sljedeće projekte i ta, kako kompanija bude zarađivala, tako ćemo dobivati i dividendu i naravno ako netko bude baš želio, može jedan dio ili sve dionice i prodati na vanjskoj burzi. Investitori kod nas već preko 400.000 u otprilike 200 zemalja investiraju novac preko Skyway Capitala, Skyway Capital je kompanija koja spada u grupaciju GTI, ima još RSV i Svig, znači još dvije kompanije koje skupljaju investiciju, a GTI, i matična kompanija investira novac u razvoj, proizvodnju, ispitivanje, promociju, plaća radnike, sada gotovo 1500 ljudi je već zaposleno u kompaniji i tako su izgradili Skyway tehnologiju. I sada ova godina je ta godina koja donosi jednu ravnotežu i Skyvest staje na svoje noge. I to je bio plan da se nakon 15 faza kompanija stane na svoje noge i počne zarađivati i tada svi oni koji su vjerovali kompaniji će imati mogućnost znači da povrate svoj kapital i da ostvare određenu dobit. Kao što sam i rekao, u prvoj fazi su prvi investitori prije 5 godina plaćali 0.004 dolara. Znači to nije ni 1 cent. Tek u devetoj fazi je cijena, realna cijena dionica iznosila 1 cent, a sada je negdje oko 3.5 centa. Ako uđemo u 14. 15. fazu, 4-5 centi će već vrijediti naše dionice. Znači, to su zadnje mogućnosti za kupovinu prije izlaska na burze. Kad se zatvori 15 faza, onda investitori neće moći kupovati, jer će se moći kupiti samo na burzi, a cijena će biti start na 1 dolar. Svako od nas kada plati određeni paket proizvoda, da li ga je platio odjednom ili u ratama, može sebi isprintati potvrde. E, imamo šest različitih potvrda u uplati ugovore na ruskom i engleskom jeziku, certifikate, onda izvode iz registra e, potvrde u uplati, dakle sve to to možete u vašem web uredu koji je preveden na 27 jezika, imamo i na hrvatski, engleski, ruski i dakle stvarno mnogi svjetski jezici su ovdje i te mogućnosti znači imate u back officeu. <clears throat> Gospodin Junicki koji je pokrenio ovu kompaniju je rekao da je određeno 20% neto dobiti kompanije koje će se isplaćivati u dividendu jedan put godišnje. Koliko je meni poznato, isplata dividenda bude negdje tamo treći, četvrti, peti mjesec za proteklu godinu i u kompanijama koje raspolažu sa takvom dobiti, sjedne upravni odbor i odredi kolika je ta dividenda. Baš sam nedavno čitao Zagrebačka i Privredna banka u Hrvatskoj koliko su milijuna milijuna kuna dividende isplatili. Ovo im je za prošlu godinu su isplatili, sada, ove godine, rekordan iznos. Tako da oni koji su dioničari te dvije banke imaju razloga za feselje, a ovi koji su imali malo više dionica, stvarno su dobili po više desetaka milijuna kuna. <gled> Inače, to je javno objavljeno, tako da se može to sve vidjeti. Skyway će izaći na jednu od ove dvije burze, Tokio, London, za sada. A kasnije vidjet će sve to košta puno novaca uglavnom financijska agencija koja će voditi papirologiju na burzi i usmjeravati će dobiti debeli bonus za to oko 10% dionica će im unijski dati. Tako da imaju oni interesa za vođenje i otprilike tako se to radi sa tim kompanijama. Znaćemo na vrijeme kada će kompanija izaći na burzu, tako da će nas obavijestiti. Evo gospodin Junicki, njega ćemo sada opet imati prilike vidjeti u Minsku, odnosno i u Marini Gorka za mjesec dana. 17.8. je Eko Festival, to je okupljanje svake godine u eko gdje je sada već šest staza izgrađeno u punoj funkciji sva vozila koja su izgradili su ovdje testirali samo nisu mogli maksimalne brzine jer nije dovoljno dugačka staza ali zato će biti staza u šarđi kod dubaija spremna već ove godine za testiranje do maksimalne brzine čak do 500 km na sat. Odnosno testirat će do 600, ali će tražiti dozvolu homologaciju za 500 km na sat. Evo, tko bude išao sa nama u Marinu Gorku, tamo ćemo biti čitav dan zajedno. To je jedan cijelodnevni program gdje ćemo upoznati sve, svu tehnologiju, a onaj tko nije bio, njemu će poseban događaj biti, a i mi koji smo već bili dva put ili neki više puta, mislim da je ovaj četvrti Eko Festival, uvijek oni pripreme puno novosti, tako da ne bude dosadno. Maksimum kapacitet po bjeloruskim zakonima je 5000 ljudi i otprilike toliko bude svake godine. Drugi dan, 18.8. u nedjelju, će biti jedna međunarodna konferencija za Skyway Capital i to je ograničeno mjesto. Svi koji idete u Eko moj prijedlog je da kupite kartu i za ovaj seminar, tu će biti Anatolij Eduardović, neka iznenađenja, vijesti, sva što će biti, vjerojatno će ovdje i reći datum za ili odmah krenuti sa prodajom Skyway tokena. To pretpostavljamo. Cijena ulaznica do još 5 dana će biti je 50 dolara. Evo kao što vidite, znači bit će švedski stol, bogati show program, prijevod na glavne jezike, ples i tako dalje. I bit će jako zanimljivo. U vašem back officeu možete kupiti znači karte. Od 21.7. do 5.8. će biti 70 dolara, a na licu mjesta neće biti moguće kupiti. To je sigurno, ja sam to jednom isprobao i nismo mogli kupiti kartu. Na e, u ekoteknoparku gradnja napreduje ovo su već stare slike preko mjesec mjesec i pol dana i e, puno toga kažem ćemo moći vidjeti e, tvornica se priprema znači malo serijska proizvodnja je u funkciji e, serijska ili masovna proizvodnja kreće po planu u devetom mjesecu Proizvodit će se Unibus i Unicar za potrebe prvih projekata, uglavnom na Bliskom istoku, to se misli na Ujedinjene Arabske Emirate, i vjerojatno Irak, Saudijska Arabija, Egipat, jer tu su projekti koje će prvi profunkcionirati. Unutrašnjost stvornice, neki ljudi, su već bili od naših poznanika i prijatelja tako da su mogli vidjeti uživo nisu smjeli ništa snimati i slikati jer ipak je to tu se prikazuju jako mnogo poslovni tajni i na taj način znači, nije dozvoljeno snimanje ja se radujem da ćemo vidjeti novo vozilo to je Unicont, i to u dvije izvedbe jedna će imati mogućnost prevoziti kontejnere do 35 tona, a druga do čak 50 tona. Dakle, najveći svjetski brodski kontejneri je Junitski je implementirao vozilo koje može to prevoziti. Na taj način se puno brže radi istovar i utovar brodova u lukama i odmah se može prevoziti dalje na odredišna mjesta. Ovo su sve vozila koja su napravljena, da su prototipovi i kao što sam rekao u devetom mjesecu kreće serijska proizvodnja tih vozila koja budu bila potrebna. Imamo i stvarno jako lijepa moderna vozila, svatko ko ih vidi, Ministarstvo transporta Dubaja je potpisalo 15 memoranduma i eh, oni su stvarno odlučili izgraditi više eh, desetaka milijardi dolara eh, ciljanih projekata. Praktički bi Skyway samo u Emiratima u sljedećih 5-6 godina mogao dobro živjeti, isplaćivati dividendu i izaći na burzu, znači sve samo u jednoj zemlji, ali Unitski eh, radi radi pripremu ljudi, edukaciju, tako da se širi dalje i da mogu raditi isto vremeno u, na više mjesta i u više zemalja. Kada budemo se prvi puta provozali van ekoteknoparke, jer prošle godine smo se vozili, ove godine ćemo moći isprobati više vozila, bit će puno protočnije, tako su pripremili jer prošle godine samo 2.500 ljudi se moglo voziti, a sada će svi moći jer će raditi sistem kao u gradovima veću frekvenciju i odmah će to biti jedno testiranje u živo. Razno razna vozila, Unicont je vozilo koje je se pokazalo kao najperspektivnije i najbolje su ga prihvatili. Ali evo, neki dan sam vidio kako se vozi i to je vozilo sa dva putnika, gdje jedno drugo mogu gledati putnici u lice, razgovarati, znači kao u malom kupeu, ili Unibike koji je bio predstavljen na više svjetskih izložbi, Inače, Unibike prvo vozilo koje su napravili u 11. mjesecu 2016. I tada su napravili prvu trasu u Eko parku dugačku 400 metara. I tamo je prvi puta Unibike krenio, to je, to je povijesni trenutak. <clears throat> Unibusa šest putnika je Unibike predstavio sada u Berlinu prošle godine koji troši izuzetno malo električne energije. Pri brzini 450 km na sat troši ekvivalent 6 litara fosilnog goriva. To je jedan štedljivi automobil koji ako pređe 120 km na sat već troši više od 6 litara a ovo je brzina 450, tako da stvarno trenutno nema konkurencije, a pogotovo ova tehnologija još ne postoji nigdje u svijetu. Imamo puno sličnih stvari, imamo puno e, sličnih vozila ili šina, ali baš ovu tehnologiju još nitko nije. Zato je Junicki zaštitio, patentirao mnoge svoje izume i na taj način osigurao da sljedećih 25-30 godina ne mogu istu tehnologiju koristiti. Ali neke sličnosti će vjerojatno biti, jer će i drugi primijetiti da jedna stanica koja je visoka od 7-8-10 metara zauzima 6-8 kvadratnih metara i vrlo je pogodna za izgradnju u gusto naseljenim mjestima gdje inače nema mjesta za izgradnju nijednog kioska, tako reći, a evo, ovo će biti jedna odlična opcija. Skyway posjetio 17 svjetskih izložbi od Indonezije, Indije, Australije, Moskva, Minsk, Berlin, Dubaj, Izrael i e, tu su ljudi upoznali Skyway. E, Ove godine nisu planirali izlaziti, sada se fokusiraju na izgradnju novih ciljanih projekata, tako da nije i potrebno. Ja sam prije nekoliko mjeseci posjetio prvo gradilište izvan Bjelorusije, to je Šarđa, i ove godine u 11. mjesecu planiramo, organiziramo put za 50 ljudi, u Dubaj, tako da ćemo dva dana biti Dubaj i Šarđa, da obiđemo, već smo dogovorili da će nas primiti tamo ili Junitski ili netko, da vidimo to gradilište, što se sve napravilo za prošle godinu, u devetom mjesecu krenilo, pa ajmo reći za neki 14 mjeseci što se sve izgradilo. Tu bi trebala biti 25 km do brzine 500 km na sat. Odmah i tesna i komercijalna trasa. Zatim u drugoj fazi kreće 60 km. To će biti već samo komercijalna trasa, a treća faza se preselila u Abu Dabi. I 60 km brzine 1250 km na sat će biti izgrađena u Abu Dabi. W. Osim toga, inovacijski centar, akademiju za školovanje, obuku stručnjaka, SkyV namjerava 100.000 ljudi zaposliti u sljedeći 10 godina i e, negdje treba obučiti te e, studente džake da budu inženjeri, projektanti, graditelji ove tehnologije koju do sada jel, nisu imali prilike učiti tako eto ako imate mlade ljude pošaljite ih u šarđu ja vjerujem već sljedeće godine mogu tamo e, bit će u suradnji sa američkim univerzitetom inače u šarđi je taj univerzitetski grad gdje ima dosta univerziteta kada smo išli taksijem mogli smo vidjeti nekoliko prvo nismo znali što je to izgledalo nam je kao neka vrsta e, grobnice, onda smo mislili da je neko privatno imanje, na sve je ličilo, samo nije na univerzitet dok nismo stali i pročitali natpis da je to neki univerzitet. Jer je ogromno područje, sve zeleno, lijepo i ne bi niko rekao da je to univerzitet. Malo drugačije nego kod nas u našim gradovima. Evo tada kad sam ja bio, mislim u četvrtom mjesecu, tada su mnogi temelji bili završeni i počelo se graditi, ali nakon toga je gradnja već krenula, sada su već stupci, stanice se grade, sve je to pjesak, rekli bi živi pjesak, smeđi okrugli pjesak gdje je jako teško graditi temelje, ali kasnije onda kad se počne dizati, onda, onda se već vidi i čitava šarđa i grad je isto kao i u Dubaji, izuzetno moderna, sve su to visoke građevine od 22, 25 do 40, 50 katova, i stvarno to sve veličanstveno izgleda. Evo, dva tjedna nakon što smo mi bili sa mojim prijateljima iz Slovenije, došla je ekipa od 42 investitora iz Skyway kapitala koji su u dogovoru sa Unitskim, jel, imali tamo kratko upoznavanje i malo su razgledali to gradilište. malo malo par neko ode, evo prije 2 tri dana su tražili od mene adresu da odu da malo poslikaju snime jer naravno svi žele vidjeti to gradilište. Znamo da je Skyway sa RTA ministarstvom transporta Dubaja potpisao te memorandume. Skyway Green Tech, to je sestrinska kompanija koja je tamo registrirana, Sastanci se međusobno vode, stalno se dogovaraju novi projekti sa ministarstvom, i onda ministarstvo prezentira šeiku, vladaru Dubaja, koji je odobrio još jedan projekt pod nazivom Skypod Dubaj, i tako da imamo još jedan projekt tamo u Dubaju. Ovo je šeik iz... Iraka. Ovdje je isto potpisan jedan ugovor, nemamo još detalje o tom ugovoru, ali kad krene gradnja onda ćemo znati sve i kapacitet, veličinu i sve ostalo. U Abu Dabiju imamo, projekta, imamo dva projekta, znači ovi Smart City, pametni gradovi izgradnja otoka i na njih te građevine povezivanje istih i evo ovako moderne gradove će stvarno Skyway izgrađivati i što bi se reklo ide se na takve futurističke gradove to je sada počinje biti sadašnjost a gledali smo prije 10, 20, 30 godina u futurističkim naučno-fantastičnim filmovima evo sada gdje drugdje nego Dubaji Abu Dhabi, naravno, oni su e, među prvima koji imaju novaca i koji žele biti najbolji na svijetu, <kliči> tako da Skyway se tu odlično uklapa. Rekao sam više desetaka ciljanih projekta, e, negdje e, oko 30 milijardi dolara samo Emirati, i kasnije se širi na Saudijsku Arabiju koja je, ne znam, 50 puta već, veća površinski nego Emirati i desno gore odnosno Oman tako i okolne zemlje. Od južnoameričkih zemalja bi istakao Brazil, Urugvaj, Peru i Argentina. I u Europi imamo puno projekata samo što znamo da europski Zakoni su malo oštri i treba, treba pripremiti sve dozvole. Tako da evo ja se nadam da će naša Makedonija biti među prvima ako ne i prva u Europi. A u EU najveću šansu imaju Italijani, Slovaci, Poljska, a reko bi na prvom mjestu čak Estonija, Talin, jel je tamo već sve pripremljeno, iako ima i u Belgiji dva, tri projekta, evo sad čujem i u Nizozemskoj, ipak trebalo je biti u Amsterdavu, Luka, ali ima neki drugi projekata. Uglavnom, bitno je da se zareže, da se počne kopati, graditi, i kad krenu prva vozila, kad to vidi čito svijet, onda Indonezija, Indija, Australija samo na to čekaju. Ovo je projekt u Dubaju, znači sami centar, Dubai Mall, Jumeira centra, centar i ovaj, ovo je jezero. Tu će negdje biti, nemam točan podatak, za tih 15 km. Uglavnom, ovaj most je jedan od sedam projekata koje je sada shek odobrio. <clears throat> 21 stanica na 15 km i kapacitet 8400 putnika u satu. To je jedan solidan kapacitet. Evo vidit ćemo kraj 11. mjeseca što se tu gradi, što se završilo i zato smo i stavili tako kasno pred kraj godine da možemo tamo vidjeti. Evo to je ta Jumeira central, to se smatra centrom grada i tu će se ne samo Arapi nego i turisti i koliko je meni poznato nekih 20-25% Arapa živi u Dubaju, a ostalo su Pakistanci, Indici, Afrikanci iz raznih zemalja, iz čitog svijeta ima je, naravno Europljana, Australije, iz, iz svih zemalja tu žive. Evo po sadašnjim saznanjima imamo pet gradilišta i neka bude još pet ove godine, sljedeće godine neka se digne na 15-20 i to je neki 30 gradilišta, Skyway može bez problema izaći na burzu, bit će dovoljno kapaciteta da bude snažna kompanija koja ide u usponu. Kako se investira u Skyway? Trebate referral link, znači trebate imati jednog sponzora, preko njega se registrirate, napravite verifikaciju dokumenata i kada vam odobre, to traje u prosjeku jedan dan, tada možete investirati, kupiti pakete. Kratko ćemo samo proći pakete. Trenutno su aktualni paketi u 13.3 fazi trans 1000 dolara 35.000 dionica. Ako drugi put kupimo dobijemo 42.000, a treći, četvrti, peti put 50.000. I razmak između paketa ne smije biti dulji od 30 dana i onda ostvarujemo ove diskonte. Brzi start paket 2 put po 300 dolara, 19.800 dionica. Ako želite na maloljetne osobe, djecu, unuke, nečake, Možete otvoriti nekoliko paketa, imamo dječji i studentski, Oni idu na rate 65 ili 150 dolara mjesečno i dobijamo 20 tisuća, odnosno 49 tisuća dionica. Premium paketi za srednje investitore su od 25 tisuća dolara, 50, 100 ili 150 ili mjesečno 500 dolara na 10 mjeseci, 1.250 i 5.000. Za sve ostale koji ne mogu investirati nekoliko tisuća dolara, kompanija je pripremila start paket 25 dolara mjesečno na 10 mjeseci, 6.250 dionica. 50 dolara na 10 mjeseci, 14.000, 100 dolara mjesečno 33 tisuće i 200 dolara mjesečno 72 tisuće dionica. Ako prve dvije rate platite odjednom, tada dobijete još dodatni bonus. Ono što se danas pojavilo u back office -u je takozvani EcoFest, dva paketa različita, svaki košta 1000 dolara, i jednokratno se plaća. Jedino je hrvatski prijevod dobio jednu grešku, ja sam provjerio ostale je ispravno, ali e, radi se već prijavio sam, možda je ovog trena nisam gledao, već je ispravljeno. <hle> dakle, za 1000 dolara sa glavnog računa, znači kada uplatite, dobijate 40.000 dionica. Znači, diskont je malo veći, imamo još 32 dana, 16.8. znači dan prije festa će se zatvoriti ti akcijski paketi. Ako imate bonusa, onda možete sa bonus računa kupiti isto za 1000 dolara, dobit ćete 45.000 dionica. U back office -u na hrvatskom jeziku je, je bilo greškom da ide na 10 rata i 73.000 To je bio prošli kad je Junitski napunio 70 godina. I to će se ispraviti, kažem, ako nije već i ispravljeno. Uglavnom, Znači jednokratno 1000 dolara i to je taj popust. U tablici možete izabrati već od 15, 30, 50, 100 pa do 150 000 dolara. Ovo su isto jednokratne, znači jednokratni paketi. Evo sada počinjemo sve, sve više razgovarati i dobivati informacije za SkyWay tokene svaki onaj koji je imao u back office -u, mislim na one starije suradnike koji su se registrirali prije nekih godinu i po dvije ili prije, imali su mogućnost za razmjenu tokena, do 100.000 token, e, dionica zamijeniti za 2.000 tokena. Ja sam uglavnom, ako se sjećate, ili nisam znao šta da vam kažem, da li da mijenjate ili ne, ili sam rekao nemojte mijenjati. Ali nisam nikome predlagao da mijenja, jer sad znamo da jedan token će biti 10 centi. Znači za 100.000 dionica vi ste dobili 2000 tokena, a to ćete sada moći negdje vjerojatno na Ecofestu kupiti za 200 dolara. Znači 100.000 dionica ni u slučaju nije isplativo zamijeniti za 2.000 tokena. I drago mi je da 99% vas to niste zamijenili. Prvih tokeni, za to ima posebna web stranica www.account.svg.io i tu ćete se moći logirati. Onaj koji ima već tokene, taj već ima back office, a kad krene prodaja, onda će se svi moći ulogirati sa vašom email adresom, stavit ćete jednu lozinku i moći ćete ući, znači, i ovdje u tom back office kupovati tokene. za skladištenje, za čuvanje tokena, će vam trebati neka ether adresa. Ja imam moju my ether wallet i na njega će oni prebaciti tokene. Ali može biti u back office -u neko vrijeme, ali kad se bude moglo prebaciti, onda je sigurnije da to vi imate na vašem volitu. Moram reći upozorenje da ako izgubite podatke za my ether wallet ne postoji mogućnost, ne postoji suport da tražite da, da vam oni to ponovo pošalju. Dakle, blockchain tehnologija je savršena i stvarno radi odlično, ali morate te podatke čuvati na dva ili na tri mjesta, tako dakle da ne samo na kompjuteru, nikako na kompjuteru, nego na USB flash drive negdje spremiti i čuvati to. Kada dođe vrijeme za Majeter mi ćemo održati edukaciju o tome. Onaj ko im bude imao više znanja, može i on. Ja imam osnovno znanje, nam to koristiti, prebacivati, kupiti, prodati, tako da ja vam osnovno mogu prenijeti. Do 60 milijuna tokena, dok se ne prodaju, Cijena će biti 10 centi dolarski. Nakon 60 će biti 15 centi. Od 125 milijuna tokena će biti 25 centi pa 40, 60, 80 i 1 dolar. Tokene ne piše koji je minimum. Ja mislim da ćete moći kupiti vjerojatno 1 ili 10 tokena. 10 tokena za 1 dolar od 0 do 300 dolara nećete dobivati ekstra bonus. Od 300 do 500 dolara dobit ćete još 3% tokena, od 500 do 1000 dolara vrijednosti dobit ćete 5%, od 1000 do 1500 10% i tako dalje. Ako investirate milijun dolara dobit ćete još 50% tokena. Dakle cijena je ista za sve ali onaj koji kupi veći paket taj, odnosno veću količinu taj će dobivati dodatne bonuse. Ovaj gdje piše ova ovo dugme kupite token to je sivo. Znači mi imamo back office, ali ne možemo kupiti još token. Kada poplavi onda će biti mogućnost i vjerojatno će koristiti iste te mogućnosti uplate ili Bitcoinom, kreditnim, debitnim karticama, e, nisu nam još dali te informacije. Evo sad sam malo premotao. Uglavnom imamo najmenji mjesec dana još i do tada ćemo dobiti više informacije. U našem back officeu možete pročitati dosta informacije su dali o tokenima. To danas neću ja ponavljati ili čitati. Koga bude zanimalo, to će moći pogati. Da li se dobiva provizija na tokene u mreži? Nitko to još do sada nije spominjao. Ne znam tu informaciju stvarno pitaćemo, ali Maslov isto to još ne zna. Znači član upravnog odbora ne zna, ne zna kada će krenuti prodaja, pretpostavlja da će to biti u 8 mjesecu i da će to znači, na Ecofestu objaviti da ili taj dan ili, ili će reći datum kada se kreće. White paper isto nam još nije poznat, to je poslovni plan Svako je kriptovalute, odnosno tokena gdje se sve ima napisano i mora znači biti po tome. Uglavnom oko godinu dana će oni prodavati u pretprodaji i onda nakon toga će se ići na vanjske burze. Imamo preko 200, 250 razno raznih burzi gdje ćemo mi moći razmjenjivati tokene i kupovati ih i prodavati. Ako zadržite tokene, tokeni će biti upotrebljeni, odnosno novac od tokena, za izgradnju ciljanih projekata, solanih elektrana, eko kuća, raznih tornjeva, stanica, otoka, pametnih gradova, vlastite blockchain platforme, to, zato su pripremali dvije godine, i ozelenjavanje površina, znači sa onim humusima. <gled> Dobit, odnosno dividendu, ćete dobivati u tokenima, a tokene kad dobijete možete ih odmah razmijeniti na burzama za kriptovalute ili za fiat valute. Ako netko od vas ne bude to znao raditi uvijek može potražiti pomoć od sponzora. To su radnje koje se obave za nekoliko minuta, dakle to nije sada neka velika stvar. Ako znate raditi, dovoljno vam je da se logirate, kliknete, prodate i to neće biti znači, problem za nikoga. <kluh> Imamo još 15 -ak minuta. Ako netko ima pitanja, Evo, slobodno mi ovdje napišite. E, hoće li se moći kupovati tokeni na rate? E, znam sigurno da neće. Da li imate informacije kada će moći pokloniti i prebaciti dionice? Evo, ako Tino e, rekao je Maslov da će to biti tek nakon završetka 15. faze. Da. On je upravo govorio, upravo Maslov, imam i original njegova predavanja na sedam jezika, i je rekao je da će biti za nekoliko mjeseci, a sada je na zadnjem webinaru rekao da će to biti nakon 15. faze. Ali kaže moguće i ranije. Evo, znači, rekao je baš ono politički, <klički> Ima li negdje neka slika sa još nekog gradilišta osim u Emiratima? Aha. Ima u Minsku. <laughs> Nema još, ne. Ne, to čuvaju. Ja mislim da Egipat, možda Saudijska Arabija. Jer Egipat su spominjali najviše. Nema još. Evo Vesna, mi te pozdravljamo imaš debeli veliki pozdrav od nas. Ja sam ostavio prozor pa me grizu komarci. Da li će biti neki seminar o tokenima? Pa... Um, seminar, offline seminar će biti, da, držat će i oni webinare, i mi ćemo to na webinarima i kad krenemo opet onda ćemo i za no, na predavanjima o predavanjima ima sve što budemo znali. Novog marketing plana i kad stupa na snagu, e da hvala ti Miloše zaboravio sam to reći. Mađarima sam sad neki dan govorio, e, ima novi poslovni nivo zove se Sky Expert. Da bi ga postigli, trebate imati u četiri linije, minimum dva direktna i još dva u ostalim linijama, četiri top eksperta trebate imati. Dobivat ćete još ekstra bonuse, mislim 2000 dolara jednokratno i onda još 1500 dolara za svaki mjesec kao neki car bonus, odnosno auto bonus nisu nam rekli, ja sam sa Solaro Fratišek razgovarao nedavno i on je rekao da bi trebalo to već biti za šesti mjesec. Znači u sedmom mjesecu bi već ti trebali koji su Sky eksperti dobivati te bonuse, ali ja mislim da to sada krenilo od prvoga sedmog. Kada se bude moglo kupovati tokene, Borut u, na Ecofestu će nam reći datum, može biti 17. 18, 8, a možda će reći koji dan, uglavnom bit će obavijest. Dakle, mjesec dana još neće biti. A top eksperti, da bi dobivali bonus od 1500 dolara mjesečno, moraju imati 10.000 dolara mjesečnog prometa, znači kompletna organizacija. Ako imaju samo 5, između 5 i 10 tisuća, dobivat će samo 500 pet dolara mjesečno. Znači uvjet je da za 1500 dolara da imaju minimum 10.000 tisuća dolara mjesečnog prometa. Da li se upozna sa CryptoUnit, svih Token? Jesam, da. Jesam, ali nemam nekih puno informacija. Čuo sam samo da će sada isplaćivati po tokenu 0,01 dolar dividende. Da. Nisam, nisam još kupio. Je li jednokratni ekstra bonus 500 za eksperta? a nažalost eksperti još nemaju dodatni bonus. Znači samo od top eksperta ide. Koliko stoji ukupno se ide na eko od prilike? Nisam razumio na koji eko to misli Borutu. Aha, na EcoFest, aha, aha, Pardon. Ja, ja sam sad mislio na tokene, na izlazak, na, na, o tome sam razmišljao. Ovako, pa 100 dolara, e sad ne znam koliko je avion, mi smo tamo u hot, hoteli, se mogu još naći za 50 dolara po danu, znači ako 3 dana to je 150 dolara hotel, Eko fest i seminar je 100, to je 250 dolara, i avion je negdje 250-300 dolara. Znači, 300, oko 550 dolara treba računati. I plus, e, doručak ima u hotelima, e, na Ecofestu dobijemo ručak, a večera će biti tamo u, na seminaru. Znači, možda još 2-3 obroka treba platiti znači ručak ili večer. Ljudi iz Slovenije će ići kombijem, tako da će imati stvarno lijep doživljaj, putovati, prespavat će u Varšavi, uglavnom jedno 30 sati vožnje ima do Minska, ali evo, super je to. Avionom je 2 sata, malo manje, iz Budimpešte ili Zagrebi je bilo oko dva sata. Mi idemo iz Budimpešte, Kristijan i ekipa iz Makedonije idu iz Beograda, tako da ćemo se onda u Minsku vidjeti. Svako ko ide treba izvaditi putno osiguranje za Bjelorusiju, to nemojte zaboraviti. I ako idete autom treba viza, viza je 600 kuna, turističko ili poslovna viza do 90 dana. Ako ide avionom, direktno u Minsk sleti, ali ne iz Rusije, znači nikako preko Moskve, onda vam ne treba viza, 5 dana smo oslobođeni vize. I Bjelorusija, ako niste znali, prije godinu i po dana je ozakonila kriptovalute, i ne plaća se nikakav porez za kriptovalute. Znači 5 godina svaka kompanija, svaki pojedinac može tamo mijenjati bilo koju kriptovalutu, podići novac, nema nikakvog poreza. Evo vi koji imate po stotine bitcoina, sad kad je počeo padat, ako želite unovčiti, otvorite račun u Bjelorusiji, slobodno. Mi koji nemamo, mi ćemo čekati Skyway. Pa, neki imaju. Kada se očekuje početak 14. faze, Ineta Anđana je rekla uskoro, najkasnije do jeseni, ali vidit ćemo sada, znate da pregovaramo sa velikim investitorima, pa ako uleti neki investitor ili investicijska kuća, otkupi 25 milijuna dolara kompletnu fazu, onda... Onda neće biti 14. faze. Možda bude odmah 15. na jesen Evo, držimo pačeve. Mi imamo skyway dionice. One će jako puno vrijediti. Da, bit će svakako profit i sa Skyway tokenima. Pa tu ne možete promašiti Skyway token, svako ko investira sada za 10 centi, za godinu i po do dvije godine to će biti 1 dolar, znači 10 puta više. Evo, ako imate mogućnosti, i kad stavi van na burzu, to je trend, to je minuta, pet minuta posla da unovčite taj novac i dobra će biti investicija, tako da svakako ćemo predlagati da se kupe tokeni. Evo, s time bi završili ovu večerašnju konferenciju, sljedeći tjedan će držati ili Kristijan ako se vrati iz Srne Gore ili Atila, tako da dobivate i od njih zanimljive informacije. Ja se nadam da, evo ovo što smo znali, ima ovaj investicijski paket, ja ostavit ću vam tu, ako netko baš hoće nije vidio na RSV možete pročitati što će se financirati sa tim e, akcijskim paketima ono jezero tamo u eko festu i, ne, i tako nešto e, poribljavanje koliko sam na brzinu pročitao to će financirati sa dijelom znači ovih e, paketa što budemo sada e, imali mjesec dana Evo želim vam svima ugodnu večer, želim vam puno uspjeha, puno Skyway dionica, puno tokena i neka vrijede i tokeni i dionice 10-15 dolara za koju godinu, pa tako da organiziramo svake godine e, jedno tako krstarenje kao što ćemo sada u 11. mjesecu i čekam samo najnovije informacije pa ćemo objaviti to. Hvala lijepo i laku noć svima.